Kako da se pouzdam u sebe, a ne zatajim pouzdanje u koje se dnevno zaklinjem? Isuse, uzdam se u tebe. Kako da ostanem vjerna i ne izdam te u srijedu, kad Juda se u meni uzme školji? Kako da na četvrtak budem prisutna i shvatim što si te posljednje večeri oporučno govorio? Kako da ne zatajim petak, jer se više plašim što će reći čovjek, nego misliti o meni Bog? Kako da u subotu zadržim mir pred tajnom koja mi smučuje i pogled i um? Kako da dođem pred kamen iza kojeg si položen smrtan? Čekam da ga odvališ i ustaneš, baš kako si obećao. Kako da nedjelju ranom zorom pohitim prije sunca, da ugledam sunce uskrsnulo, po imenu koje mi samo ti tako izgovaraš prepoznam i kliknem: Učitelju, živ si, s nama si opet. Zapravo, naše opet, tvoje vječno sada. Bio si, jesi i tako će biti. Tako jest. Tvoja bit se očitovala u tijelu kao našem, ali nismo ti povjerovali. Ni na Jordanu kad golub je sišao, niti na gori preobraženja, kad zasjele su ti haljine, a s tobom bili i Mojsije i Ilija. Nisi našu malovjeru uspio uvjeriti ni svim čudima koja si prizvao, hodajući zemljom, čineći dobro. I nakon 2022 godine mi se tek budimo, tek razaznajemo da postoji i dobro i zlo. Razlučujemo kao slijepi od rođenja. Sve ove godine služili smo nekom koji nas je zavarao. Tebe nije uspio u pustinji, ali nas je. Ama baš svime čime je tebe samo kušao. Mi smo nasjeli. Prodali se za 30 nečega. Iznevjerili svoje najveće i najmilije dobro. Dobroto beskrajna, čime da se iskupim? Ničim ne mogu, zato si otkupitelj. Pastiru dobri, kako da se vratim? Ako me ti ne povučeš k sebi, vukovi će me proždrijeti. Dobri oče, kako da budem tvoje ljubljeno dijete onakvo kakvog si me stvorio po svojoj svetoj volji? Kako da zadržim svetost kao sin obožavani u kojem ti sva milina? Kako biti jedno? To samo ti znaš. I zato ovih velikih dana otvaram se tvojoj sedmici. Hoću da svaki sat bude brižno skupljen u riznici
kao što anđeli su skupljali u kalež svaku kap tvoje životodajne tekućine. Crveni se oltar, čaša je prepuna. Tvoja krv je sve izbijelila. Smrt je izgubila. Život živima. Dvanaesti travnja 2022. Dan uoči Velike srijede. Mirjana Franc Benci.